Iako je riječ igra nekada označavala najizrazitiji oblik dječje aktivnosti, čini se kako je sa pojavom savremene tehnologije ta riječ dobila potpuno novo značenje i novi smisao. Parkovi i dječja igrališta pretežno su prazni jer djeca sve više vremena provode igrajući igrice. Stručnjaci preporučuju da se djeci mora ograničiti vrijeme igranja igrica kako bi se izbjegle posljedice jer sadržaji koji su dostupni medijima mogu uzrokovati više štete nego koristi za dijete. Virtualni svijet itekako ima veliki utjecaj na razvoj djeteta. Sam sadržaj igara i njihov koncept se naravno odražava na njihovo psihičko zdravlje. Znači, ono što je velika zamka i opasnost, čak i u vrijeme dok je jedini medij bio televizor, znači psiholozi su uvijek apelovali da televizor nije nikakav čuvar djeteta. Danas je to, ta situacija još opasnija, još izazovnija zbog toga što je sve slabija cenzura, znači izvori koji su dostupni djeci su bezgranični i zapravo djeca su nam na jedan vrlo ružan način izložena sadržajima koji se mogu jako negativno odraziti na njihov normalan rast i razvoj. Prosječno dijete minimalno provodi 4 sata igrajući igrice i bude u kontaktu sa drugim medijskim sadržajima. Preko 70% tih sadržaja, kako kažu stručnjaci, predstavljeni su na agresivan način, a likovi koji su prezentirani unutar tih sadržaja su likovi koji imaju karakteristike dopadljive djeci, koja u tome ne vide problem. Prvi pacijenti kod kojih je dijagnosticirana ovisnost o internetu i videoigrama stručnu pomoć već su potražili u Tuzli. Kod nas se počeli javljati pacijenti koji imaju probleme sa igranjem video igrica, to su obično znači mlađe osobe, adolescenti, koji sami ne vide nikakav problem u tome, objašnjavaju kako je to sad uobičajeno, kako svi igraju igrice, međutim nije uobičajeno, znači prelazi nekakav uobičajen prag tolerancije, vremena koje se provede i energije koja se uloži u to i obično iniciraju, tretman iniciraju roditelji. Ja sam imao jednog klijenta koji je smanjio na nekakvu prihvatljivu mjeru i to je ono što u stvari sad se postavlja kao cilj liječenja. Nije cilj liječenja da više nema nekakvog kontakta sa računarom, nego da se smanji na prihvatljivu mjeru upotreba i korištenje video igrice. Kako kažu naši sagovornici, roditelji moraju biti svjesni da stalno konzumiranje ovakvih sadržaja kod djece izaziva određenu vrstu ovisnosti i da je to ovisnost koja se manifestira i ima karakteristike kao i sve druge i da zahtijeva stručnu pomoć, nadzor i profesionalni tretman. Stručnjaci su također upozorili na rane znakove ovisnosti o videoigrama, one se manifestiraju kada djetetu isključite računar ili mu ograničite vrijeme igranja igrica.